govornik je gospodin Damir Boručak. Oni koji prate Radio Mariju proteklih godina mogli su pratiti emisiju Vjera u sjeni politike, emisiju nakon koje su tekstovi i govori objavljivani u knjizi koja je doživjela, mislim, 3 rasprave sad je 4. izdanje. Gospodin Damir Boručak. Zašto podupirem Hrast? Govorim u svoje osobno ime. Hrast je politička inovacija. Do sada u Hrvatskoj neviđena niti predložena. Koliko mi je poznato, niti u svijetu. Čuli ste u uvodnom dijelu gospodina Ivicu Relkovića. Svi vi imate mogućnost biti na listama, svi vi imate mogućnost nivelirati, odnosno činiti raspored na tim listama. Sveti otac Benedikt XVI, koji vrlo skoro dolazi u Hrvatsku, poručio je negdje u travnju prošle godine da su u politici potrebni katolički vjernici. Potpuno tim izrazom. Tu istu potvrdu daju i hrvatski biskupi. Primjerice, monsignor dr. Vlado Košić, kao predsjednik Komisije Justicija et Pax, vrlo često se zauzima za istinu u Hrvatskoj. Tko tu istinu u Hrvatskoj može iznjedriti? Hrvatski političari koji su sada na vlasti zasigurno ne. Dakle, to je na nama, na svima vama, hrvatskim katoličkim vjernicima, da promijenimo situaciju, da iznjedrimo hrvatsku istinu u svim segmentima hrvatskog društva, počevši od povijesti, pa do nedavne povijesti, mislim na domovinski obrambeni rat, pa do ove sadašnje situacije, sadašnjosti. I ako želimo bolju budućnost, onda se svi zajedno moramo za to založiti. Nema netko drugi. Nema on će. Ne. Počnite od sebe, od vas osobno, svi mi. Imamo sada mogućnost, jer onu situaciju koju smo do sada imali na hrvatskim izborima, da sjednu trojica u kabinet, da uzmu pred sebe popis svojih stranačkih podložnika i poslušnika, da ih poredaju po jednom redoslijedu i da zatim to naprave plavi, pa iza toga to učine crveni, a onda kada vi izađete na izbore razmišljate što je manje zlo i hoćete li zaokružiti plave ili crvene, a u stvari zaokružujete isto, onda se trebamo i zamisliti o onoj trećoj grupi, onoj najvećoj grupi, ona koja je na prošlim izborima premašila 50%, a to su svi oni koji nisu izašli na izbore. Danas, poslije ovog skupa, svi vi kad odlazite kućama, razmislite o jednoj stvari. Nemate više alternative, ali nemate više niti situaciju da kažete nemam za koga glasovati. Hvala lijepo.